Bog, ja sam Vanja iz Ajmo Live-a. Ajmo Live je live streaming platforma i zajednica za umjetnike gdje se umjetnici mogu povezati sa gledateljima diljem svijeta. Program Pokreni nešto svoje je za nas bio odličan, ne samo da smo dobili financijsku potporu, naravno koja nam je bitna, ali puno vrijednije je bilo mentorstvo i što smo se uspjeli povezati sa drugim ljudima u programu i povezati se sa mentorima koji su nam stvarno pomogli na neke teme gdje mi nismo bili možda najbolji, na primjer marketing, prodaja i takve neke stvari. Pozivamo sve da dođu pogledati Ajmo Live, sigurna sam da ćete naći nekog sadržaja koji vas zanima. Isto tako pozivam sve u Hrvatskoj koji gledaju da pokrenu nešto svoje, u stvari pokrenuli su nešto svoje, da se prijave u program, neće požaliti, samo mogu nešto dobro naučiti.